Jedan radnik je, kao što znate, stradao, on nije životno ugrožen. Trenutno će im se prijeći na traumatologiju. Međutim, policijska istraga je u tijeku i utvrdit će šta je točno uzrok eksplozije i on će s time uskoro izaći. Kako je to moguće za ostali zvončić? Provjeravaju li se ti krovovi? Ili hoće li sad u buduće, s obzirom na ovu situaciju? Pa ajmo pričekati prvo da istraga utvrdi šta je točno uzrok. A što se tiče, mislim, sami znate da je evo, baš nedavno bila godišnjica uopće raketiranja grada Zagreba, koji smo isto tako obilježili kao gradska vlast s obzirom i na civilne žrtve koje su tada se dogodilo u gradu Zagrebu i Zagrebčani koji su stradali i postradali i ranjeni. Ajmo pričekati da vidimo šta je točno uzrok, pa ćemo onda i biti.